pojedinačno. Želim da bude zapamćeno također po ljepoti, pobožnosti, skladu i miru. Kako već znate, program vašeg slavlja je nešto uže, pa se očekuje dužno poštovanje i strpljenje oni koji doista vjeruju i koji su iz pobožnosti došli, oni neće imati takvih poteškoća. Na momentin je također sljedeći. Ja mislim da nismo mogli na molitvi dragog Boga da nam bolje vrijeme date, jer cijeli dan onako kiši, hladi i tako, da nas ne bude svojega odreda. Pa ako vjerujemo, a ja sam siguran da ne Bogu sliče i svaki puta da to čini doista kad god iznenadimo ugodno, iako očekujem, kad god mi treba i ovako ovo preučiti. Ali to znači također da ja i vi zajedno moramo to priznati i reći Bogu iskreno hvala. Ne treba njemu sad nabrajati neke riječi i neke pjesmice odavde sad barem svojim strane recitirati, ali ukoliko doista pod ovom svijetom misom budemo uživati, otvoreni srdaca i otvorili se Duhu Svijetome u ovom najsvetnijem slavu.
ja ću nastaviti biti malo spontaniji, danas i u ovoj homiliji, u ovom razmišljanju, a naravno bitno povezano sa današnjom svetkovinom, s današnjim čitanjima, te također s današnjim događajem u našoj župi, a to korak toga upravo što treba u prvom redu prvo pričesnicima biti i oni uz Isusa Hrista danas u središtu sve naše pažnje, ja to vjerujem. Sve što je Gospodin rekao, izvršit ćemo i poslušat ćemo. To je središnja poruka današnjih čitanja. Tako su klicali Izraelci dok je Mojsije čitao knjigu Saveza. A šta je to Mojsije čitao i šta je to sadržaj te knjige Saveza? Svi smo učili, a napose evo vi u posljednje vrijeme, što bi to moglo biti? Po čemu je upravo najviše poznat savez između Boga i naroda Izraela u vrijeme Mojsija? Po onih 10 zapovjedi Božjih, koje je Mojsije primio od Boga i kad bi Mojsije pročitao prvu zapovjed: slušaj, narode Božji, Izraele, ja sam Gospodin Bog tvoj, nemaj drugi Boga uz mene. Onda su Izraelci kliknuli: sve što je Gospodin rekao, izvršit ćemo i poslušat ćemo. Slušaj dalje, Izraele, opet bi Mojsije nastavio: ne izusti ime Gospodina Boga svoga u usta. A onda bi narod rekao opet: sve što je Gospodin rekao, izvršit ćemo i poslušat ćemo. Pa bi onda opet Mojsije nastavio: spomeni se da svetkuješ dan Gospodnji. A onda bi opet Izrael klicao: sve što je Gospodin rekao, izvršit ćemo i poslušat ćemo. Pa bi opet Mojsije nastavio: pazi narode, pazite djeco, sinovi Izraelovi, poštujte oca i majku da dugo živite i dobro vam bude na zemlji. To je zapovjed Božja. A onda bi on opet klicao. I tako 10 puta. Možete zamisliti kakva je to svečanost bila, ona masa svijeta okupljena oko Mojsija i Mojsije, vjerojatno negdje na povišenom mjestu, i sad on tako govori. To je to što ste čuli u prvom čitanju danas iz knjige Pričesnici. S vama danas, dragi, Isus sklapa savez. Prvi puta ga, na ona posljednja večeri apostoli primate, savez s vama i to u krvi svojoj. On za vas svoj život daje. On sebe daje da ga jedete, da ga pojedete danas. A što to znači? Daj, ljubimo i mi. Ljubite i vi, dragoga Isusa, kroz cijeli život, pa neka vas pojede. Što to znači? Ma kako će me Isus, dragi, pojedi? Ma neka mi potrijebi ono u što on hoće. Ma najveća zadaća, najveći blago za sve i svako jeste upravo to da Bogu služimo, da ga ljubimo i da na kraju s njime kroz svu vječnost budemo što također učimo na vjeronauku. Ništa od vjeronauka, od tih lekcija, ako nas duh Isusa Krista ne obusmije. I ako mi to što smo doista učili i što ste vi shvatili, ako to doista prihvatimo kao, pa to mene usrećuje, pa to mene podiže. A nema boljeg zakona koji me više štiti. Ma nema nikoga na ovome svijetu ko se može mjeriti s braniteljem. Znate kojim braniteljem? Braniteljem, tješiteljem. Ko je taj branitelj, tješitelj? Ne vjerujem da ćete pogoditi. Branitelj, tješitelj o kojem Isus govorio. To je branitelj, tješitelj. Ono kad Isus rekao: ja ću vam poslati branitelja, tješitelja. Kako još kažem? Ko je rekao? Ko je? Duh Sveti, je li neko od prvopričesnika rekao? Dakle, Duh Sveti, on je branitelj, nema boljeg branitelja. Evo, dakle, s ovim ću i zaključiti, mogu sad koliko hoćete toga priča, ali ispričat ću i bila je kroz naš vjeronauk, na našim susretima, svega i svakog. I znate koliko to vrijeme ostane u sjećanju, ja vjerujem da će i vama također to ostati u sjećanju. Je li zlo? Je li ti zlo? Dobro. Ostane u sjećanju upravo ono kao u našem djetinjstvu,
Ma bude onih padova, pa ne, a i sad ožiljke ima po koljenima i po nogama i tako, s bicikla ja sam pao barem 100 puta i to. Nos, pa vidite da mi je iskrivljen nos, da sam i nos lomio i svašta je bilo u životu i tako, ali uvijek se nekako s radošću sjećam tih časova. Tako isto na ovim našim susretima bilo je svega, malo i svađe i galame i svega, ali evo, mi smo danas presretni. Sretni smo što smo bili zajedno, baš kao braća i sestri. Mani, pridružite se odgovorima na pitanja, je to neka svatko odgovara u svoje ime, to jest u jednini, ne u množini. Obećajemo, hoćemo i tako dalje, odrećemo se nego obećajem ili i tako, već kakva pitanja budu, nismo odmah. Može Kristine još poučila. Ravno što stijeće. Ravno ne. Pejdoviću. Ne tako. On tebi mora. Ne iskrivljati. Kapat ćete po odjeći i onda je to vam problema. Dragi prvopričesnici, dragi roditelji, braćo i sestre, po sakramentu svetog krštenja primili smo od Božje ljubavi novi život iz vode i duha svetoga. Vođeni tom i vjerom, sjetimo se svoga krštenja uz ovo prvopričesničko slavlje, odrecimo se grijeha i ispovjedimo vjeru u Krista Isusa, vjeru crkve u kojoj smo svi kršteni. Kao malo prije što sam propovijedao, ova naša obnova krstnog zavjeta jesu one riječi, sve što je Gospodin rekao, sve što nas Isus naučio, izvršavat ćemo i slušat ćemo cijeloga života svoga. Na krštenju vaši su roditelji odgovarali na ova pitanja, a sada po prvi puta vi odgovarate u svoje ime. Stoga pitam vas, pažljivo gledajte me i odgovarajte. Odričete li se Sotone? Odričem. I svih dijela njegovih? Odričem. I svega sjaja njegova? Odričem. Vjerujete li u Boga Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujem. Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desna Otcu? Vjerujem. Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu crkvu, katoličko općinstvo, sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? Vjerujem. To je vjera naša. To je vjera crkve, njom se dičimo, nju ispovjedamo u Kristu Isusu Gospodinu našem. Amen. Ugasite svijeće, nemojte spuštati, ministranti će pokupiti. Sad prinos darova, prinos darova.
nama. Sad bilježnice djeca prinose. Gospodine, naš rasvjet voli kad dobro učimo i kad smo umreni. Tebe želimo razveseliti ovim našim pjesmama. Gospodine, pomozi nam, da te više ljubimo. Gospodine, pomozi nam, da te više ljubimo. Molim te, blagoslovi ovu svoju dječicu, njihove roditelje, rodbinu, prijatelje, učitelje i cijeli njihov život. Neka ti budu velika radost kao vjerni svjedoci u vremenu i svijetu koji si darovao. Amen. Prinosimo ti jedan kruh od mnogo zrnja i vino iz mnogo grozdova. Molimo te, obdari svoju crkvu jedinstvom i mirom, što i ovi darovi tajanstveno označuju. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospod
sa anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svo nebeškom vojskom, pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Dođi nam blagoslavljen
koji živiš i graduješ u vijeke vjekova. Običaje. Ovo je za Josipa Antolovića. Josip. Nije po redu ovomu kako ste vi stali, prema tome ja ću prozivati, a nek ste vi izašli. Josipe, dragi, čestitam ti. Isus te, dragi, obilno blagoslovio. Izvoli, za tebe, uzmi sve, nemoj zaprljati tu spomen sliku, odmah tam tati, mami, podaju, tako dalje. Onda idemo Karmela Bebek. Karmela također, draga, izvoli, čestitam, Isus te, dragi, obilno blagoslovio. Hajde, idemo dalje. Ko je sada? Karolina Bebek. Isto kao Segi što rekao, želim tebi obilje Isusa blagoslova. Karolina, evo ovako, tako. Idemo dalje, ko je Vesna Bulajić. Dakle, 26 prvopričesnika je. 13 dječaka i 13 djevojčica. 26 prvopričesnika. A sad je Vesna, Istre, dragi, blagoslovi Gospa, čuvala, izvoli. Pa mislim da čekaš šta još da tu sve, jesi sve. Dobro, da ne bi šta zaboravio. Čestitam tebi i tvojima. Idemo dalje. Zvonko Buljeta, Zvonko, moći Svete Terezije, Unica, svijeća, spomen slika, Iste, dragi, blagoslovio i tebe i svet. Uzmi svijeću ovako spomen. Evo ovako svijeću. Ajde, čestitam ti. Idemo dalje. Karolina Jonjić, Karolina, čestitam ti. Dragi te Is, blagoslovio. Evo slika. Gospa čuvala. Idemo dalje. Marko Jorgić. I odmah na svoje mjesta vidite. Čestitam ti, Marko. Iste blagoslovio. Idemo dalje. Josipa Jorgić. Iste blagoslovio. Izvoli svijeću. Izvoli spomen sliku. I ostalo. Igor Jukić. Igore. Iste, dragi, blagoslovio. Toma, budi pristojan. Ovako. Ajde, sad. Dalje, Jelena Jurić. Tu je, evo, prva si došla, a sada... Jelena, pozdrav, odnosno čestitam ti, želim obilja blagoslova Isusa i drage Gospe. Idemo. Marijana Jurić. Marijana, čestitam. Iste blagoslovi Gospa čuvala, izvoli svijeću, tako. Dalje. Natalija Jurić. Iste blagoslovi Gospa čuvala, Natalija, svijeće, tako. I sveti jesu. Nikola Maličević, Dragan Nikola Maličević. Dragane, čestitam ti, Bog te blagoslovio, izvoli, Grunica. Da je smiješ, imaš da sam nos razbio, kako bi to da smijali, jel? Martinović. Čekaj. Nikola. Jeste blagoslovio, Gospod. Izvoli svijeću. Dalje. Denis Nikolić. Denis svijeća ostalo. Jeste blagoslovio, Gospod. Hvala, čestitam. Bruno Pejnović. Bruno jeste blagoslovio. Gospod čuvala, izvoli. Tako. To je sad. Ivica Slišković.
Ivica te blagoslovio, Gospod čuvala, čestitam se. Da uspomniš i moli se Bogu. Mateja Slišković. Mateja, čestitam ti. Gospod čuvala, blagoslovio, izvoli. Dalje. Jospe, čestitam. Bog te blagoslovio, Gospod čuvala, izvoli. Za uspomenu. Dario Branjković. Eter, nema, smio se malo prije kad sam. Da se smio. O, dobro, onda evo. Ajde, čestitam ti, Dario. Isu te blagoslovio, Gospod čuvala, evo ti svijeća. Crno. A tu si. Čestitam ti. Mirjana. Ana Stela Zrno. Čestitam ti, Bog te blagoslovio, Gospa čuvala. Svijeća i svijeća te blagoslovio. Karmela Zrno. Karmela, izvoli. Čestitam ti, Gospa čuvala. Uspomenu, moli se u crkvu, dolazi. Tomislav Zrno. I Valentina zadnja, vidite. Voli, čestitam ti. Bog te, čeka, Bog te blagoslovio i Gospa čuvala. Izvoli, svijeću, tako. I Valentina Vranjković, Valentina. Šećer dolazi na kraju, znam. Čestitam. Dragi, Isus te osobito blagoslovio, Gospa te čuvala i vodila cijeloga svog života zajedno s ovim tvojim prijateljima na ovom najsvečanijem stavu. Izvoli i svijeću. Gospodin s vama.